Piše li nam se crno, pitat ćemo i našeg sljedećeg gosta. To je glavni tajnik Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja, Matija Kroflin. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Za danas je bilo najavljeno iz vlade, ministar Piletić, čiju izjavu očekujemo inače nakon sjednice, odnosno koalicijskog sastanka, da ćete dobiti cjelovitu uredbu. Jeste li je dobili? Nismo je dobili i ovo je zadnji u nizu takvih poteza koji pokazuje da vlada nije solidan partner u ovom procesu. Bilo je x takvih slučajeva gdje nam je bilo nešto obećano, a to onda nije bilo ispunjeno. Ja bih sad mogao ovdje nabrajati, samo ću podsjetiti kad smo prošle godine potpisivali dogovor po kojem je osnovica rasla samo 5%, jer je ona trebala rasti puno više, a dogovorili smo se s vladom, ok, neka raste 5%, a onda treba biti ozbiljan rast kroz koeficijente. Tad nam je već vlada rekla, evo uredba, samo šta neće. Možda kroz koji tjedan dobit ćete sve crno na bijelo. Prošli su tjedni, prošli su mjeseci, uredbe nema. Dolazimo maltane pred samo donošenje zakona, a bilo nam je obećano onda između, dakle, u tom periodu, ok, nismo vam to uspjeli napraviti, još radimo. Međutim, zakon neće sigurno stupiti na snagu prije nego što vi vidite uredbu. Zakon je stupio na snagu, mi i dalje nismo vidjeli uredbu. Mi smo imali prije blagdana prosvjed na Filozofskom fakultetu gdje smo tražili, ljudi moji, pa to nam je ključna stvar, dajte da vidimo te koeficijente, da možemo ocijeniti šta se tu događa, da vidimo kakva je situacija za nenastavno i neznanstveno osoblje, jer za njih do sad nismo imali apsolutno nikakav uvid. Ovo smo dobivali na kapaljku nekakve koeficijente u razgovorima s ministarstvom. Međutim, ovdje nismo apsolutno ništa znali šta se događa. Nužno nam je to da bi mogli ocijeniti, procijeniti naše ljude, informirati, dati vam nekakvu povratnu informaciju, pomoći vam u ovom procesu. Ne. Do dan danas mi nismo dobili još tu uredbu. Evo, obećano nam je danas. Nažalost, još i nema. Možda dođe evo do 24. Ali, dobro, može se ne žuri ministru ni vladi. 15 dana imate rok za izjašnjavanje, odnosno za poslati odgovor na predloženo. Vjerojatno ćete to učiniti puno ranije. Nećemo baš trebati 15 dana da proučavate uredbu ili... Gledajte, mi smo sad zapravo posao doveli pred kraj. Ali nije to smjelo i nije bio takav dogovor da će tako ispast. Dakle, to se nije smjelo tako dogoditi. Imali smo obećanje od vlade da ćemo biti involvirani, da ćemo moći direktno utjecati na cjelokupan proces i na formiranje tih koeficijenata. To se svelo na puko informiranje o dijelu koeficijenata. Pazite, dakle, ne na našu involviranost da možemo utjecati, već na puko informiranje o tome šta vlada planira za dio koeficijenata u javnim službama. Ja ću vam dati naš primjer. Mi kada smo dobili prije blagdana koeficijente za naše nastavno osoblje, proanalizirali smo to, odmah nakon blagdana smo uputili naš protuprijedlog koji je vrlo jasan, koji je racionalan, koji je fiskalno održiv, koji je utemeljen na nekakvim međuodnosima koje imamo sada, za kojeg smo dobili potporu u konačnici od rektorskog zbora, dakle od nekih ključnih tijela u sustavu, nismo to izvukli i sisali iz prsta. Znate koji je bio efekt toga? Da smo na idućem sastanku u ministarstvu našem resornom dobili informaciju, ništa od toga. Ne može. Dakle, to je bila razina naše uključenosti i involviranosti u ovaj proces. I onda dolazimo do ovog sastanka u ponedjeljak, dakle na kojem je bilo 7 ili 8 ministara, na kojem nam je podijeljen papir, dakle prijedlog novih koeficijenata, to je nešto što sad kola kroz cijeli naš sustav, za kojeg nam je rečeno, evo, ovo su koeficijenti. Kad smo to proanalizirali, vidjeli smo da je to zapravo veliki skandal. Da je to gora situacija za naš sustav u odnosu na ono što smo dobili prije blagdana. Ne znam uopće odakle počet nabrajati sve stvari koje su u tom dokumentu nelogične, jer ih je toliko da mislim da nam nije ova emisija dovoljna. Međutim, ako to zaista ostane ovako u ovoj finalnoj uredbi koju mi dobivamo, to će biti katastrofa za naš sustav. Zbog čega je važna ta finalna uredba? Vi ćete zapravo tu moći napraviti neku komparaciju sa radnim mjestima sličnog profila među različitim strukama. Jer, kažem, sada već komentirate ove koeficijente koji se odnose na znanost i visoko obrazovanje. Kažete, ima niz nelogičnosti. Zbog čega je onda važno da svi sindikati dobiju na uvid cjelovitu uredbu? Prvo i osnovno, važno nam je da konačno vidimo šta je stav vlade. Jer mi smo do sada dobivali parcijalne nekakve uvide,
ovaj dokument koji smo dobili u ponedeljak, ja dobivam uvjerenja i obrazloženja iz našeg resornog ministarstva da to zapravo nije finalno. Tako da ja u ovom trenutku ne znam više šta i koji koeficijent gledati i uzimati kao nešto relevantno. To je slika i prilika ovog procesa koji je izrazito rađen loše, nema nikakve metodološke podloge iza toga, mi ju ne razumijemo, ne možemo shvatiti zašto neka radna mjesta rastu više, zašto neka radna mjesta rastu manje. Ne znamo niti da li je to vrednovanje odrađeno, kako je odrađeno. Dakle, proces je bio izrazito loš. Nama je uredba bitna da bismo konačno znali šta je zapravo plan vlade. Druga stvar zašto nam je bitna, to su upravo ova radna mjesta nenastavna i neznanstvena u našem sustavu, ali ona su jedinstvena za sve dijelove javnih i državnih službi. Mi u ovom trenutku o tim koeficijentima, o tim ljudima zapravo ne znamo ništa. Uredba bi trebala uz sam koeficijent za neko novo radno mjesto donijeti i sustav prevođenja. Šta će biti taj sustav prevođenja? Dakle, intencija vlade je bila da bitno smanji broj radnih mjesta. Mi sad imamo recimo 3 ili 4 radna mjesta koje imaju različite koeficijente, a u novom sustavu će ona biti svedena na jedno radno mjesto sa jednim koeficijentom. Mi sad moramo znati pod tim novim nazivom radnog mjesta koje nije identično ovim nazivima koji su do sad postojali u uredbi. Koja su to radna mjesta koja idu pod to novo radno mjesto i novi koeficijent, da bismo mogli onda vidjeti koliko tu ljudima plaće rastu. Jel to nekome raste 15%, dobro, 5%, 3%? Dobro, vlada polazi od postavke da će svima rasti plaće, neovisno sada u kojoj grupaciji bili, kojem sektoru, dakle da će svima rasti plaće. To nije uopće zapravo uvjet da bismo mogli reći da smo zadovoljni. Da, plaće će svima rasti vjerojatno, iako i to trebamo vidjeti još. Plaće će vjerojatno svima rasti, međutim to nije nešto što nas može zadovoljiti. Ja vam ponovno mogu sad se vratiti na situaciju unutar našeg sustava. Ako taj rast plaća bude nesustavan, nepromišljen, na različitim mjestima, bez logike onoga kako je sustav do sad živio, imat ćete veće nezadovoljstvo nego da niste podigli plaće uopće. Daću vam nekoliko primjera sad iz ovog dokumenta od ponedjeljka. Mi recimo imamo u tom dokumentu razdvajanje plaće za znanstvena i znanstveno-nastavna radna mjesta. To u našem sustavu nikad nije egzistiralo. To je kao da ste bacili neku bombu sad u sustav odjednom. Za sve ljude koji rade na javnim znanstvenim institutima. U čemu je razlika? Gdje vi vidite tu podjelu? Znanstvena ste rekli i znanstveno-nastavna? Tako je, da. Različiti su koeficijenti. Ti koeficijenti su uvijek do sada bili identični. To su slična radna mjesta. Da, zato vas se pitam, razloga... ne vidim zašto je razdvojeno. Pa evo, i mi bismo to voljeli znati. Zašto je razdvojeno? Iz ministarstva obrazovanja nas uvjeravaju da je riječ o pogrešci. Ali razumijete, ja sam sjedio na sastanku gdje je 7 ministara, a nakon toga smo službeno, dakle, svi sindikati e-mailom dobili taj dokument, pa to je nevjerojatno da neko onda nije uočio tu pogrešku prije nego što se taj dokument podijelio. Svi zaposlenici naši u sustavu taj dokument sad imaju pred sobom. To je recimo jedna od ovakvih stvari koja je nevjerojatna da je ostala i da je ušla u takav dokument. Druga stvar, primjerice, za naš sustav su predavači nastavna radna mjesta izrazito bitna. Ona su ostavljena na koeficijentu koji je ispod koeficijenta asistenta. Iako postoje stručni i utemeljeni razlozi da bi zapravo ona trebala biti iznad koeficijenta asistenta. Ok, sad smo imali izjednačenu situaciju, dakle da su oni bili na identičnom koeficijentu. Da barem da su na identičnom koeficijentu, to bismo mogli onda vidjeti neki razlog, jer ok, vučemo neke prošle među odnose. Ne. Ovdje je dakle asistent malo dignut, a ovi su ostali dakle ispod te razine. Pozicija lektora je primjerice strašno dobro, degradirana u odnosu na ostala jasno, znanstvena nastavna radna mjesta. Asistent na fakultetu, predavač, u čemu je osnovna razlika? Osnovna razlika je u tome da zapravo asistent se zapošljava da bi doktorirao i da bi kasnije napredovao na znanstveno nastavnom liniji, dakle višeg asistenta, docenta. Mm-hmm. Dakle, on se profilira u znanstvenom smislu.
Predavači rade drugačije kolegije, recimo imate predavače stranih jezika, imate predavače matematike, dakle nekih stručnih predmeta. Međutim, oni su izrazito bitni za održavanje ukupne nastave na nekim fakultetima. Ali možda je ovo bila poruka da asistentima i svima koji žele ići u ove znanstvene vode, da im je to isplativo, da su poželjni, da se to pokazuje i kroz plaće, sustav, koeficijenata, mnogi sindikati. Ali morate imati neke dodatne razloge za to. Primjerice, da biste bili predavač, vi već unaprijed morate ispunjavati neke uvjete da bi se uopće mogli zaposliti na to radno mjesto. Ako ste asistent, vi ste maltene, dakle, kao student, ostali raditi na fakultetu, nastavljate svoj daljnji rad na doktorskom studiju i polako ulazite u sustav i predavanja i vježbe, dakle sve ono što kao asistent morate raditi. Predavačić mora biti maltene gotov čovjek. Dakle, mora samostalno preuzeti odmah, dakle, veliku količinu predavanja. Njihova norma u predavanjima je bitno veća, naravno, nego asistenta. I morate barem imati a pari plaće, ako već ne veću plaću, dakle, za početno radno mjesto. Ono što smo mi tražili su dvije stepenice ili dva stupnja za asistentska radna mjesta. Tako da imate asistenta koji na početku karijere ima izjednačenu plaću sa predavačima, onda nakon nekoliko godina, nakon što on se snađe u sustavu, nakon što, dakle, mentor ga pozitivno ocijeni, nakon što se vidi da je perspektivan u svojem zapravo znanstvenom dijelu posla, onda ima smisla da gradite motivacijske silnice na način da mu nakon te dvije godine zapravo povećavate plaću. Jer bi u protivnom oni morali 6 godina, i sad je takav sustav, 6 godina biti na istoj plaći. To je demotivirajuće. Htjeli smo, dakle, s tom drugom stepenicom da ta pozicija bude prihvatljivija, primamljivija mlađim ljudima. Za to nema sluha od strane u ovom trenutku vlade. Dobro, ima još dodatnih problema sa ovom s ovim dokumentom kojeg smo dobili. Primjerice, pozicija stručnih suradnika je također nešto što nam je unutar sustava izrazito bitno. Kad povlačimo paralelu tih ljudi ili predavača i lektora sa, recimo, pozicijom ljudi u osnovnim i srednjim školama, onda vidimo da smo i tu degradirani kao sustav. Dakle, oni su unutar sustava izgubili svoju poziciju u odnosu na znanstveno-nastavna radna mjesta, a ne zato jer znanstveno-nastavna radna mjesta jako rastu u plaći, već je njihov porast plaća izrazito malen, ali su izgubili komparativno svoju poziciju, recimo, u odnosu na sustav prosvjete. Dakle, na dvije strane imate razloge da zapravo poziciju ovih ljudi morate korigirati. To je nešto na što smo mi upozoravali. Zato smo išli s protuprijedlogom u kojem su ta nastavna radna mjesta trebala ozbiljnije rasti. Ne. Evo, prema ovome što dobivamo mi u ponedjeljak, to ostaje na onom prvotnom prijedlogu vlade. A da ne govorimo o tome, to sam već puno puta objašnjavao i ovdje kod nas, i kod znanstveno-nastavnih i nastavnih radnih mjesta nama se raspon između te plaće asistenta i trajnog zvanja bitno smanjuje. I to isto nije dobro za motivaciju ljudi koji ulaze u sustav. Dakle, nekad smo imali raspon 1:3, sad to pada ispod 1:2,5. To nije dobro za naš sustav. Nekako se moglo očekivati da će tu biti poteškoća. Ovo je jedan složen posao. S druge strane, treba računati da će biti nezadovoljnih. Evo, vi sada ističete što se tiče vašeg dijela, znači visokog obrazovanja i znanosti, nelogičnosti koje ste vi uočili. Međutim, tako će svaki sindikat naći nešto što ne valja. Stoji li iza toga jedna šeprtljavost da ovo zapravo na brzinu loše rađeno iz nekih drugih motiva, prije svega da se dobije novac iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, ili se radi tu o tome da je jednostavno nemoguće sve zadovoljiti? Vidimo da su se tu srezali broj radnih mjesta za više od dvostruko, sa 960 na nekakvih 400. Mislim, trebalo je sustav pojednostaviti. U tome uvijek neko, kako bi se reklo, strada. Slažem se. Trebalo je sustav pojednostaviti i zato sindikati su na načelnoj razini i podržali zapravo zakon o plaćama. Ja sam to govorio ovdje kod vas, da zapravo na načelnoj razini mi smatramo da zakon treba donijeti, ali da je ovo ključno pitanje. Koeficijenti su ključno pitanje. I ne znam koliko puta sam već upozorio da je zapravo rokovi unutar kojih smo si zadali završiti taj sustav koeficijenta da su potpuno nerealni. I da,
ovdje sad, ovo je evidentan primjer ovo što smo u ponedjeljak dobili, tu ima užasno puno sad šeprtljavosti, jer naprosto rokovi su takvi da ne stignete to promisliti, ne stignete to međusobno unutar resora iskomunicirati i ja se iskreno bojim kako će ta finalna uredba izgledati. Išli smo u to da jednim dijelom zbog NPO-a, ali primarno dakle, sa ovim dijelom donošenja uredbi sada radi izbora. Dakle, intencija je povećati plaće ljudima prije izbora, odraditi dobar predizborni PR. Dakle, ovo je vjerojatno najskuplji početak neke predizborne kampanje ikada u Hrvatskoj. Da, 880. I jako je teško u tim rokovima uz najbolju volju naše državne uprave. On tvrdi da ste se uključili u izradu i uredbe, ne samo zakona, da je postojala tu komunikacija, mišljenja, razmjena, iako naglašava da je donošenje koeficijenata nije dio paketa u kojem se pregovara sa sindikatima, da to donosi vlada i da tu sindikati zapravo nemaju previše upliva, ne bi trebali imati jer to nisu dio kolektivnog pregovora. Mora biti da ja živim u nekoj drugoj stvarnosti u odnosu na ministra Piletića. Ajme, molim vas, pokušajte razjasniti kako sam mogao biti uključen i imati utjecaj na nešto, primjerice na radno mjesto nekog našeg računovođe ili nekog pravnika na ovom fakultetu ili bilo koga drugoga, ako do dan danas ne znam koji je vlada zamislila i koji će predložiti koeficijent za to radno mjesto. Kako sam onda mogao biti uključen u kreiranje koeficijenta za to radno mjesto? Čak i za ona radna mjesta za koje smo imali koeficijente i bili su nam poznati, malo čas sam vam objasnio kako je proces tekao. Tako da smo mi dali protuprijedlog, a druga strana nam je rekla ništa od toga ne može. I sad je to onda stavila dakle, u ovaj dokument koji smo dobili u početku. Niti jedan od naših argumenata nije uvažen. Kako sam ja onda mogao u taj proces biti uključen? Kako sam bio involviran u to? Dobro, druga stvar, moram reagirati na neke od ovih ostalih teza koje je iznio ministar Piletić, jer su prilično iritantne za mene, a vjerojatno i za većinu drugih kolega iz sindikata. Kad se kaže vlada je podigla plaće toliko i toliko posto. Ministar Piletić govori sada o vladi kao kontinuitetu ova zadnja dva mandata. Ja moram podsjetiti da je ta vlada postupala prema svojim zaposlenicima na taj način da je na početku njezinog mandata stvorila situaciju koja je dovela do toga da su deseci i deseci tisuća njezinih zaposlenika morali tužiti svog poslodavca, vladu RH. Zato jer kad je prvi puta trebala povećati plaće nakon 8 ili 9 godina krize, odlučila je zapravo prekršiti dogovor i ugovore koje je imala sklopljene s vladama. Sve te tužbe smo dobili jer je vlada bila u krivu. Podsjetit ću da je to vlada koja je 2019. do tad imala najduži i najveći štrajk u ovoj povijesti. Podsjetit ću isto tako da nije bilo pregovora o TKU i osnovici na kojima mi nismo morali natezati, prijetiti štrajkom i zapravo za svaki postotak od ovog povećanja se boriti. I onda kad mi neko kaže to smo mi dali, diže mi se kosa na glavi. Da. Ova vlada je imala bitno drugačiju ekonomsku situaciju od ekonomske situacije iz 2011. do 2015. To su neusporedive stvari. I ta usporedba mandata, ova dva mandata ove vlade sa periodom SDP-ove vlade, to su neusporedive stvari. Da, tad je situacija bila krajnje loša, plaće su se rezale, radnička prava su se rezala, drugačiji duh vremena je bio u ekonomskoj politici, situacija fiskalna je bila puno lošija i to je nemoguće uspoređivati. Te usporedbe su potpuno, nemam riječi za to, evo, ali nije nešto s čime bi jedan ministar trebao baratati u javnom prostoru. Čuli smo, sutra će se biti prezentirana uredba javnosti svima. Dakle, onda ovo što ste vi rekli da vi do ovog trenutka niste dobili tu uredbu na uvid, jeste li vi ta javnost ili očekujete ipak da ipak prije tog sutrašnjeg dana dobijete uvid u to? Pa ne znam iskreno šta više mogu očekivati. Nama je obećano da ćemo danas to dobiti. Ja vjerujem da javnost nemoguće prezentirati cjelovitu uredbu javnosti. Javnost će vjerojatno sutra dobiti prezentaciju koju smo mi u ponedjeljak dobili na samom sastanku. To su dakle nekakvi okvirni koeficijenti, ali ja iskreno evo očekujem, ako već nismo danas dobili, da ćemo sutra dobiti tu uredbu i da ćemo moći konačno to sve skupa proanalizirati, vidjeti gdje smo i šta dalje trebamo raditi. Ako uredba za naš sustav ostane ovakva
kakvu smo imali prilike vidjeti u ponedjeljak, mi ćemo kao sindikat sigurno morati ići u neke akcije. Uključujući taj štrajk. Toliko spominjane. Kad kažete neke akcije, manje više svi onda zamišljamo štrajk, neke prosvjede. Pa prije štrajka su sigurno prosvjede. Dakle, prosvjede je nešto što se može organizirati relativno brzo i efikasno. Štrajk je uvijek nekakva posljednja varijanta, ali kao što sam rekao ovih dana, puno novinara oko toga pita, štrajk je uvijek opcija ako nemate drugog izbora i ako su stvari za vaš sustav, za vaše članove toliko loše da naprosto morate ići u tom smjeru. Gospodine Kroflin, hvala vam za danas. Pratit ćemo, vidjet ćemo što će se događati sa ovom cijelom reformom plaća. Velike to zahvat, ali očito da postoje neke stvari koje se ne sviđaju u sindikatima, pa će biti još prilike za razgovor. Hvala lijepo. Hvala vam.